Bárbara. No malo to vidim. Malo nije na čerilici, znaš. Nije na čerilici. Da, a inače nije sjećanja nego sjećanja. Sjećanje, kancelarija i tako dalje. Dobro. Dobro. Ajmo baš. Ovako, to sad si popravio reversanja, da, da, bit će do kraja u redu.
Maturati, ćemo vidjeti na toliko. Ono, meni samo još palo na pamet, to treba sad. Ti su dečke koji idu iza. Sad bi ja trebala riskirati kod jednog zadnjeg ostati da vidim koliko dugo će stajati i ko će je skiniti. Da ja to uslikam. Dobro, bolje bi bilo da se vratite kod onog prvog. Da. Ne, ali skidanje nije problem. A? Skidanje nije problem. Dobro. Možda Željka da zalijetite selo te pompe. E, oči, ove naše ploče onda policija čuvati. Ne, zašto? Ove, zašto? Policija nas prati da nas čuva. Ali ploče da mi čuva. Ne, ne, neće čuvati. Neću vam poslovati pokud da mi neće mi... Da, postavljamo mimo odluke o komunalnom uredu. Ali imamo dozvolu za akciju. Ko je se postavljati? Kad završi akcija, molim. Vratite u zbogu biti stane. To je sad. Mi smo zaključili da imate problema sa slovom dnja. Ovdje je dobro. Tamo je... Ne, ja. Da, ne, ono to ne, ja. To je recimo bilo u slovenačkom izgovoru. To je slovenski ne. Zato te molim, sam pokaži jer smiješ, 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 danas je 16.11. Tako je. Tako dan je. Tolerancije. Tako je. Gandhi je prođen. Ma dobro, čekaj, slušaj. Ajde, ajde. Na tome, ono što ove poruke pokazuju. Gle, nema snimanja. Nema snimanja. Nemaš pravo me snimati. Razumiješ? Pa gle, briga me što ste vi iz Vukovara. Ne idemo snimati. Nemoj me snimati. Kako tebe ne izda? Ajde, ove ću mu ostale. Ne, ne. Tu su, to što ti smo s vami snimati. Ne, s vami. Ovi snimati. Čemo kreni dolje. Ja sam pitam, da li vi meni možete da li vi pitate na kreni do ranča. Dobro. Hajmo mi sa kreni. Kažu da neće do stvari dana vi. Neće ovih dana stvari. Ovo dan je dan koji se ubrija. Pola ljudi traži. A gdje su mi to sa? Aha, ovdje. Hajde da vidimo.
Jednu pjesmu od nepoznate 14-godišnje djevojčice koja je pisala tu pjesmu za natječaj povodom ovog dana 16.11. kad se obilježava dan solidarnosti i zato je uzet Gandhi je rođendan. To je bio na natječaju obojte dvije. Pjesma se zove Bez nastava, a glasi ovako. Kad već koristite Bibliju o oružje, pa kažete da biti gej nije okej. Mogli biste otići u crkvu, mogli biste pružiti ruku čovjeku do sebe. Jer ja vjerujem u Boga, koji voli, koji brine i ne podnosi batine. I koji upakao neće slati dva muškarca što se vole, jer su prekršili kakve zakone isplesane na kamenoj ploči. I da on voli onu djevojku što se boji, što je tužna, što na raskrižju stoji života i smrti, ali već je mrtva iznutra, pa ako se baci neće biti razlike, spremna da se ubije. I voli onog dječaka što boluje od anoreksije ili bulimije, pa se izgladnjuje jer anoreksije ne ubije. I sluša onu ženu koju muž udari, za koju ne mari, i kada plaće i pokuša, bolje jače, i vidi djecu koju kvarimo psovanjem i pornografijom, i onu malu djevojčicu što je silovana bila i ne može raširiti krila svog djetinjstva. I izvoli onog crnca
kojemu život je uništila boje njegove kože. I voli onog muslimana koji ne smije biti među nama jer je možda terorist. I voli onog pankera što se pravi da ga nije briga. I onog čovjeka što se nadrogira i puši. On voli i Hrvata, i Srbe, i sve narode druge. Voli i sebe, narod. A njegov uspo sliku stvoreni na sliku druga. I možda ne možemo razumjeti, ali nije nam suđeno suđeno, nego voljeti sliku svoju, više od sebe samo. Zašto onda ne možemo obuknuti, odlijepiti, zanijemiti, jer bi nam tako lakše biti. Kako mi se čini da možda sam krivi, ali da smo jedna osoba, da samo jedna osoba zastane i pročita ove stihove, moja će riječ biti, moja će riječ biti čuvena. Jer odjekuju se jedne osobe različite riječi. Dakle, to je napisalo 14 godine djeca. I mislim da možemo ipak nadati da ova zemlja ima. Naprosto nam se činilo da ovdje više ljudi prolazi, nema nijakih specijalnih razloga, postavljali smo ploče da probamo prodreti upravo do srca ljudi, da probamo im pokazati da manjina je ugrožena time što je manjina. Da, kad govorimo o toleranciji, možemo govoriti teoretski o toleranciji, jer, ali to zvuči prazno. Ako se ne borite za toleranciju ovdje u vašoj sredini, i to danas i sad. A izrazi netolerancije su svuda oko nas. Jedan primjer je o razbijanje ploča i plašenje ljudi jedne dužine hrvatskih građana samo zato što su druge drugog etniciteta, nešto što za to nisu ni krivi ni zasluženi. Mi smo od uvijek smatrali da ratne zločine treba progoniti i ratne zločine treba kazniti bez obzira na naciju i na vjeru, ali ne treba progoniti ljudi. To je nešto što je staro koji ljudski rod, da uvijek strade u manjine, a isto tako je prilično staro i nije ništa novo, da uvijek postoje ljudi koji će se pokušati boriti za prava i slobode, iako se to direktno nije. Hoće li moći li kona tešnji zbukvali biti to? Pa meni je drago, i nama svima je drago, ja sam to htio u pjesmu pročijeti, nama je sigurno svima drago to da je predsjednik Vlade prepoznao ovo kao vrlo važno trenutak, bez obzira na sve moguće ekonomske probleme, da ovo ne treba zanemariti i puniti po sebi, da vodi cijelu vladu u Vukovar i da pokaže stav vlade oko. Ja se nadam da je jedini način da se utječe.
nije mrtva. Thank you.
Prešite, koliko ima sati sad? Koliko ima sati? Evo, sad će jedan, sad će jedan. Evo, ova ploča je postavljena u 11 i nešto. Samo je ta ostala živa. Samo ta. A, inače, tamo do Lisinskog je na svakoj raskrše nema ni jedne. I sad sam ipak ugledala ova stoji. Pa ćemo da vidimo. Najlepša hvala.